Djevojko, želim te iskreno pitati, zašto hoćeš brisati prošlost? Čega se bojiš? Od čega strahuješ? Mlada si, cijeli život je ispred tebe. Zar želiš ostati bez sjećanja? Bićeš usamljena kao drvo na proplanku, sa listovima koji tužno šume. Pogledaj mi u oči, djevojko, duboko, tamo ćeš naći iskru podrške. Možda je tvoja prošlost lijepa, ali si sebična da dijeliš sa mnom. Ljubomorno je čuvaš za sebe, ili da zauvijek izbrišeš. Da li je dovoljan samo jedan klik, ili ćeš biti zarobljena u nečijem osmijehu koji izblijedio nije? Otvori srce, zajedno će biti lakše. Samo nemoj brisati životne staze koje su bile tvoje, a ostaše tako daleko. Ne zaboravi oči koje su milovale, usne koje su šaptale ljubav. Neka sve ostane prošlost, ali ne briši je iz sjećanja, ni greške koje si pravila. Budućnost te zove nova, započni sve ispočetka. Živi život snova, djevojko.